Dakle, potpisa je ukupno, samo trenutak, 17. Dakle, klub Mosta, dakle klub suverenista, Pravo i pravda i nezavisnog Josipa Jučevića, klub nezavisnih i Fokusa i, dakle, ja sam zamolio kolegice sa lijevog dijela spektra, koje, na primjer, neki od njih su bili veliki zagovornici i mjera i cijepljenja poput Anke Mrak-Taritaš, ali rekla je, dakle, nemam problem s tim da se sve istraži, u tom smislu podupirem istražno povjerenstvo. Dakle, Dalija Orešković, Anka Mrak-Taritaš, Marijana Puljak i, dakle, Viktorija Knežević, a Ivica Baksa, on je iz župana da, Međimurskog Posavca, dakle, on je također dao potpis. Tako da, uspjeli smo skupiti dovoljan broj potpisa, ali evo, žalosno je da oni koji su zajedno s nama, s kojima bismo imali uvjerljivo dovoljan broj potpisa, dakle, zastupnici Domovinskog pokreta, su odbili ovo potpisati, dakle, promijenili su stav. S kim ste pričali u Domovinskom pokretu, kažete, zavlačili su vas do poziva? Pa svima sam rekao, dakle, i kolegi Čipi, i Kukavici, išao sam sad u klub, tamo bili su i drugi zastupnici, poslali smo na mail prijedlog, ima dva ili tri dana, tako da upoznati su sa svime, rekli su da će do 12 donijeti odluku, ali nikakvu informaciju nismo dobili. A nismo se javili? Ne, a rekli su da će javiti, tako je.